I dok Vukovar ispraća Budimira Vinka, Vukovarčana koji je do pogibije držao obranu Trpinjske ceste, bolnica prihvaća nove ranjenike. A 26.8. nam je poginuo jedan od najvećih suboraca naših odličnih, to je Vinko Budimir Slon. On je sa svojom smrću spasio isto nekoliko desetaka naših suboraca. Oni su ovdje nama ušli, mi smo se dolje povukli jedno 700 metara i dolje smo se muvali ispred Black Whitea, bio je tamo kamion, onaj postavljen i tako. Kad smo mi njima krenuli da povratimo ove položaje ovdje, i Vinko je bio, on je bio sa lijeve strane i pretrčavao je, tank je tu kod dolje u pravcu tog kamiona i Black Whitea gdje su se naši grupisali. Pogodio je Vinka Budimira i na mjestu ga ubio. Vrh one granate, gore je upaljač, ali vrh je čelični i taj vrh čelični je uvijek namjerno za razbijanje tih utvrđenih objekata ili već čega šta gađa. Granata je eksplodirala, ali taj vrh ovako, kao ljevak izgleda ovako, je nastavio dalje i pogodio je kamion, nosače onog kamiona, ako se sjećate vi. Probio je taj nosač kamiona i završio je u kući od teta Rože. Da, u ogradu. To je točno tamo među ljudima koji su bili. Znači da nije poginuo Vinko Budimir. Po tome se vidi da su pogodili, znači po tom vrhu koji je nastavio dalje, koji je gotovo eksplodirala granata. Znači ona bi eksplodirala tamo i isto ko zna koliko je bilo mrtvi. To je recimo isto jedna od tih detalja, ako što sam rekao da ima na stotine tih okolnosti koje su recimo pridonijele tome. Eto, pokojni Vinko Budimir je svojim životom spasio nekoliko desetaka života. Ono kad smo pričali da je ona granata koju je tank ispalio dolje iz pravca gdje smo bili sad, kamion je bio parkiran ovdje, a ona granata je probila taj kamion i zabila se ovdje u čošakove kuće. Evo ovdje, točno je ovdje zabila se ta granata. Ona je vrh granate što sam ja pričao. Točno je ovdje bio zbuđen, evo ovdje. Tu je udario točno ovdje i pao je tu dolje. Znači tu je kamion bio ovdje, bilo je do 30-40 ljudi. Znači smrt Vinka Budimira Slona, Slon, u tome nadimak bio još od ranije, je spasila te ljude. Napomenuo bi jedan događaj od prije što sam pričao u vezi pokojnog Vinka Budimira i to je i mjesto gdje je on poginuo, ali mi su se ovdje skupljali, naša ekipa, Black and White kafić meni iza leđa. Znači prije njegove smrti 2 mjeseca, možda i više, zvao nas je na jedan sastanak. Da se nešto dogovorimo, nismo znali o čemu je riječ i svi smo sjedili tu na trijemu. Pokojni Vinko je prišao nama i pošto je čuo i vidio da dosta ljudi odlazi iz grada, s kojim razlogom nije bitno, došao da vidi šta ćemo mi. I prišao nama i onako teatralno kaže, momci, hoćemo im jebat majku ili idemo odavdje. A mi smo se svi ustali, jebat ćemo i majku. Na to je on rekao komentar njegov, tog sam se i plašio. Momci.